večeras će se 104 maturanta simbolično oprostiti od svojih kolega, kolegica, profesora i ući u svijet odraslih. Riječ dobrodošlice i poruku maturantima uputit će VD ravnateljica gimnazije pro Dominika Mandića, Marijana Pažin-Ivešić. Dobroveče dame i gospodo, uvaženi gosti, zahvaljujem se na dolasku gradonačelniku grada Širokog Brijega, predsjedniku gradskog vijeća, kao i našem dugogodišnjem ravnatelju Miri Bošnjanu. Veliki pljesak za našeg ravnatelja. Dragi učenici, poštovani roditelji i kolege profesori, sve vas srdačno pozdravljam na dan kad u život ispraćamo jednu generaciju gimnazijalaca. Miješaju se osjećaj sreće, ponosa i strepnje. Svatko od nas koji smo s vama dijelili i dobro i loše, duge 4 godine, danas je ponosan na vaš napredak, znanje i mladost koja vam otvara bezbroj novih mogućnosti. S druge strane, odgovornost svih nas za vašu budućnost je golema. Stoga, gdje god vas život ponese, uvijek se sjetite istinskih životnih vrijednosti. U ime cijeloga kolektiva Gimnazije fra Dominika Mandića želimo vam puno zdravlja, mudrosti i Božjega blagoslova na vašem životnom putu. Budite vrijedni i uporni veleposlanici naše škole. Kročite kroz život hrabro, dostojanstveno, usudite se sanjati velike snove. Upravo iz te generacije koja ima 104 učenika, imamo 27 učenika koji su oslobođeni mature. Upravo su to ovi učenici iz razreda B, D, E. Ivan Galić, Jana Jelić, Ana Kraljević, Jure Lovrić, Lana Putica, Mateo Topić, Luka Čović, Sara Pavković, Katarina Glavaš, Karlo Grbovac, Antonela Karačić, Branka Leko, Milka Leko, David Naletilić, Franjo Primorac, Dominik Slišković, Petra Slišković, Iva Soldo, Jana Soldo, Filip Šušak, Lovro Zeljko, Viktorija Kožu, Lucija Lasić, Mario Lujatić, Ana Sesar, Iva Zelenika i Mirna Zorko. Ovdje imam učenike koji su ne samo da su polagali, išli u gimnaziju fra Dominika Mandića u Širokom Brijegu, nego su usporedno išli i u glazbenu srednju školu. I naravno, među njima imam učenike koji su položili DSD program i to možemo reći C1 razinu. Među ovim učenicima, od ovih učenika, izabrana je učenica generacije, Viktorija Kožu. Sve vas srdačno pozdravljam. Iznimna mi je čast stajati ovdje ispred svih vas kao učenica generacije. Stvarno osjećaj nevjerojatan i neopisiv. Moj srednjoškolski put bio ispunjen raznoraznim izazovima, ali evo, završava se dobrim i lijepim uspjehom. Kroz životno, a samim time i srednjoškolsko putovanje pratila me moja obitelj, koja je uvijek stajala uz mene. To su moji roditelji, Slobodan i Zdenka, koji su mi pružili, a i pružaju sve što imaju. Najveći poklon koji su mi roditelji dali su zapravo moja braća i sestra. Petar i Marko, moji čuvari, koji su me oslobodili straha u mnogim stvarima i ono u što sam uvijek sigurna, to je da mi čuvaju leđa. A moja sestra Anita, šta reći, sestra, ona je moja pomoć u svemu. Ona mi je uz mamu pravi primjer osobe kako ja danas sutra težim. Zatim moj Ozo, moja Danijela, Nikolina i na kraju moje dvije nečakinje, švrće kako ja kažem, Barbara i Klara. Njih dvije su moj odmor. Postoji tu još jedna meni draga i posebna osoba, znači ona da mislim na nju. To je moja obitelj, odnosno moja luka sigurnosti i podrške. Njihova podrška i ljubav su mi pružile snagu da se suočim s izazovima i ostvarim svoje ciljeve. Hvala vam što vjerujete u mene i potičete me da slijedim i ostvarujem svoje snove.
Zatim hvala mojim prijateljicama, Ružici Lasić i Mariji Soldo. Mogu slobodno reći da su i one moja obitelj. Hvala vam što ste uvijek bile uz mene, ohrabrivale me i što smo zajedno stvarale nevjerojatne uspomene. Željela bih posebno zahvaliti svim svojim profesorima koji su mi kroz sve 4 godine su me motivirali i poticali na učenje. I dali su mi ono što mi nitko nikada neće oduzeti, a to je znanje. Također, velika zahvala mom ravnatelju, VD ravnateljici, tajništvu, pedagogici, vijeću u kojima sam uvijek imala podršku i mogla se obratiti za pomoć. Željela bih istaknuti svoj 4. E. Tijekom protekle 4 godine stvorili smo nešto posebno, a to je povezanost i prijateljstva koja će nas, nadam se, pratiti kroz cijeli život. Baš smo neki dan razgovarali, prisjećali se našeg prvog dana gimnazije, nakon stajali smo ispred škole i samo nas je 19 ostalo. I razrednica je pozvala nas i rekla, dođite za mnom. I to je bio naš početak. I uz to izdvojila bi još svoju razrednicu. Moja razrednica ima posebnu sposobnost slušanja. Kod naše razrednice smo imali uvijek neki siguran prostor u kojem smo se mogli izraziti bez ikakvog osuđivanja. Bez obzira na to o čemu je riječ, ona ima moć da nam pruži perspektivu i smjernice koje često nismo vidjeli sami. Njeni savjeti su iskreni, dobronamjerni, a ono najvažnije, bili su uvijek ispravni. I na samom kraju, dragi moji kolege maturanti, dok stojimo ovdje ovako lijepi, sređeni, moramo biti svjesni da naša srednja škola nije završetak, već neki novi početak. Sada je vrijeme da se suočimo s novim izazovima i s vjerom u sebe krenemo prema ostvarenju naših snova. Neka naš srednjoškolski put ostane u našim srcima zauvijek, a naša budućnost bude svjetla i ispunjena uspjehom. Hvala. Hvala se, Marija. Malo nisam gledala. Ja se vas srdačno pozdravljam, dragi maturanti. Čestitam vam jer ste došli do kraja svog srednjoškolskog obrazovanja. Idete novim putem, nove pobjede, stjecati nova znanja. I evo, samo bih želio vam svima čestitati, posebno našoj Viktoriji kao učenici generacije i svima vama jer ste postigli ovaj uspjeh. I drago mi je da sam upravo ja bio onaj koji je vas ovdje izveo, ajmo reći, predavao vjeronauk, jer vi ste moja prva generacija i sigurno da ćete mi ostati u posebnom sjećanju. Hvala vam za sve ovo zajedništvo koje ste pokazali uvijek na satima i otvorenost i dobrotu i nek vas sve prati Božji zagovor, nek vas evo Duh Sveti koji je znanje jedan od njegovih darova uvijek vodi i prati da evo Krista nosite ovim svijetom. Božji vam blagoslov. U ime 67. generacije maturanata gimnazije Fra Dominika Mandića želim se zahvaliti svim našim profesorima koji su nas učili i vodili ove 4 godine. Hvala i našem Brazlaji na važnim moralnim lekcijama. Zahvaljujem se našem ravnatelju Miroslavu Bošnjaku kao i VD ravnateljici Marijani Pažin-Ivešić. Svi ste vi obogatili naše životno iskustvo i dali nam vjetar u leđa za daljne izazove. Posebno izdvajam vas, dragi roditelji, sve bi bilo puno teže, pa tako i ovo naše srednjoškolsko putovanje. Da niste uvijek bili uz nas. Zato vam neizmjerno hvala na svemu onom što činite za nas. Hvala vam za svaku riječ podrške, utjehe i svim odlicima ljubavi i požrtvovnosti koju nam pružate. I time olakšavate naš životni put. Nećemo vam uvijek priznati, ali vaši savjeti i opomene odjekuju našim mislima, jer vi ste oni koji su uz nas od samog početka. Od prvog našeg koraka, pa evo sve do danas, kada se nalazimo na prekretnici gdje završava jedno poglavlje našega života. Mnogi će ljudi doći i proći kroz naše živote, ali vi i naše obitelji jedini ste koji su dio svakog našeg životnog poglavlja. Vi ste naš Božji dar i kad zapušu hladni vjetrovi sumnje i obeshrabrenja i znajte da smo vam beskrajno zahvalni za sve što činite za nas. Hvala. Dobar dan.
pravi prvom redu maturanti. Ja ću ove prigode koristim da vas najprije pozdravim jer ste večeras vi u glavnoj ulozi i želim vam sve najbolje, čestitam vam na ovom danu koji vi dugo očekujete i vjerovatno mislite da će sutra nešto novo biti, a sutra je novi dan i hvala Bogu da je tako. Čestitam ovdje večeras ovdje i vašim profesorima koji su vas sve ovo vrijeme školovanja doslovne do četvrtog razreda srednje škole vodili i sad ako su zaslužni za vaše i budući život i sve ono što ste podijeli iz vašeg školovanja. Ne mogu izostaviti ni roditelje ovdje, iako ih nema, dosta ih je već napustilo, ali moram i njima čestitati jer danas je zahtjevnije biti i učenik i profesor i roditelj, a na roditeljima je sigurno najveći taj materijalni teret odgovornosti i svake druge odgovornosti. Ali evo, hvala Bogu da ovo izgleda skroz prelijepo ovih dana u širokom vijegu gdje obilježavamo ove mature, dane škola i to meni sliči nekakav festival ljepote. I drago mi je da smo evo, da možemo se nositi kao evo sa ovim svim standardima koje je vrijeme ovo koje živimo nametnulo, a rekao sam nije jednostavno. Zahvaljujući u prvom redu, evo nabavio sam ovdje sve vas, ali i učinito narodu iz ovoga kraja koji se uvijek znao nositi sa životom i teškoćama životnim i ja sam uvjeren da ćete i vi isto tako nastaviti i čak i bolje jer ovim maturantima prošli petak sam rekao to ću i ovdje vaše startne pozicije u odnosu na vaše roditelje, da rekade možda čak i djedove su puno bolje i onda svakako imamo pravo i mi očekivati od vas da na nekad sličan način odgovorite svemu onome i da preuzmete odgovornost sveukupnog života u ovdje u širokom vijegu i u širem banke god bili. Danas uvijek se odnos stariji i mlađi nekakvi kritičar je bio i kritika su uvijek bili jedni i drugi, ali to je normalno, poslušajte savjet nikad od starijih iskustvi, savjet uvijek dobro dođe, a sliče vas, ja ne sumnjam uopće da ćete evo, uspjeti u životu, a zato da taj uspjeh, evo, u prvom redu neka vam zdravlje posluži, a za ostalo i Božju pomoć ne treba se plašiti života, iako je to dosta evo, zahtjevno danas, ali ne treba se plašiti i glavu gore i nastavite se boriti koje život i svoji olakšati i pomoći svojim roditeljima i evo, cijelom širokom vijeku. Još jednom vam čestitam i želim vam puno sreće u budućem životu. A evo, pošto je došlo ovdje sad pri kraju ove školske godine do nekakvih isteka mandata i možda čak i nekih nesporazuma, a poslije mene će vam se vratiti i naš dugogodišnji jedan od tog igra. Živjeli, hvala.